Comandante, ja sam Mate Kosor. I u ovom videu želim vam pokazati kako tražimo površine nepravilnih oblika koji su zadani samo slikom. I ovaj video je zapravo nastavak drugog videa u kojem sam vam od početka objasnio primjer traženja površine jednog brodskog rebra. A sada ću vam pokazati još druga dva brodska rebra u kojima ćete upoznati kako riješiti malo složenije probleme. Dakle, ipak malo složenije površine od onih koje ste vidjeli u prethodnom videu. Evo, tu su dana ta brodska rebra i ranije sam određivao površinu ovog brodskog rebra koja je danas krivuljom koja je označena sa oznakom 0. A sad ću odrediti površine brodskih rebara koje imaju na sebi oznake 1/4 i 1/2. Ovdje je oznaka 1/4, krije se zapravo između oznake 0 i 1/2. Ova krivulja je ta krivulja koja na neki način nosi, prešutno nosi oznaku 1/4. Ovdje vidite već istaknutu tu koordinatnu mrežu i svaki ovaj kvadratić mi uzet ću da ima širinu i visinu 1. To uzimam zato što ovdje jednostavno mi je dosta teško mjeriti sa ravnulom, u praksi bi mjerili sa ravnulom ili sa šestorom ove visine. A sada mi je dakle, taj gore kvadratić nekako referenca i ono što mi je visina tog jednog kvadratića, reći ću da je visine 1. Dakle, ovo istaknuto krivulja s oznakom 1/4, za nju, pogledajte, želimo odrediti nekoliko parametara i onda vrijednosti u tim parametrima. I s obzirom na ovu istaknutu mrežu, ja ću uzeti parametre koji su udaljeni za 1. Evo, ovdje dakle, počinjem s ovim parametrom u nuli, minus 1, minus 2, minus 3 i minus 4. Ovdje krivulja gore završava i spaja se u zadnjoj točci s ovom horizontalom u, ja to procjenjujem, minus 4,2. Osim dakle, spomenutih parametara, ja sam sad ovdje u tablicu nanio i parametar minus 0,5. Zašto? Pogledaj kako je ova krivulja tu zakrivljena u tom dijelu. Dosta je nepravilna na neki način, ne samo da odudara od pravca, nego i ta zakrivljenost je nekako nije konstanta, nego različita je ta zakrivljenost u cijelom ovom dijelu krivulje, baš između minus 1 i 0. I da bi bolje taj dio obuhvatio, da bi preciznije izračunao površinu baš tog dijela između minus 1 i 0, ja sam unio još jednu točku razdiobe. Unio sam još jedan parametar i gledat ću vrijednost funkcije i u minus 0,5. Na taj način se nadam da ću preciznije odrediti ovu tu površinu. Dakle, kad imam ovako primjer u kojem se funkcija različito mijenja, u nekim dijelovima se brže mijenja ili brže mijenja na neki način svoje ponašanje, onda tu nanosim više, uzimam više točaka diskretizacije, više parametara da bolje u tom dijelu opišem funkciju i da napravim manju grešku u tom dijelu. Ako mi funkcija ima konstantni rast ili pad, znači ako je dobro aproksimirana bilo sa na primjer parabolom, bilo sa na primjer pravcem, onda će tu bilo Simpsonova formula ili čak trapezna, neće imati puno problema i neće biti velike greške. A sad ću očitati visine tih krivulja, prvo slično kao u prethodnom videu. Evo ja bih ovdje očitao, na primjer ovdje znači za parametar minus 4,2, visina je 0, zatim u minus 4 0,2, u minus 3 1,9, u minus 2 procjenjujem 3, 0 i tako dalje. Ostavit ću vam ovdje tablicu, a vi pokušajte sami procijeniti ove visine. Dakle, imate dolje u opisu ovu istu sliku. Hajde da ti sam procijeniš iste ove visine, bit će malo različito od ovih mojih, ali da baš probaj, pa onda ćeš vidjeti koliko će ti se razlikovati tvoje rješenje od onog mog rješenja koje ću ja dobiti. Jel, mjerenje koje dobiješ, upiši ovdje dolje u komentarima svoje rješenje, usporedi rješenje sa rješenjima drugih studenata.
Vidjet ćeš ako je vrlo različito od drugih rješenja, ako je različito od mog, onda je očito neki problem. Ako malo je različito, na taj način ćeš pokazati drugim studentima da je u redu imati malo različito rješenje, jer je riječ o vizualnoj procjeni, a i kod mjerenja, različita mjerenja, različiti ljudi, kada različito mjere čak istim instrumentom, to bi u različite vrijednosti. A i onda ćeš dobiti osjećaj za to kolika je razlika u odnosu na ono što sam ja dobio ili što su drugi studenti dobili, pa ćeš razumijeti kolika je mogla biti eventualno tu greška, dakle u ovakvim zadacima gdje vizualno mjeriš. I sljedeća stvar je dakle iskoristiti ovu diskretizaciju funkcije iz ove tablice i uz pomoć najbolje Simpsonove formule procijeniti ovdje koja bi bila površina tog nepravilnog oblika. Pa ja ću krenuti ovdje od ovog parametra 0 i od parametra 0 do minus 1 imam 3, dakle uključivo s tim parametrima 3 vrijednosti i iskoristit ću Simpsonovu formulu na tom dijelu. I onda ću opet iskoristiti Simpsonovu formulu na segmentu od minus 1 do minus 3, dakle od minus 3 do minus 1. Dala mi je vrijednosti u polovištu, dakle to odgovara baš korištenju Simpsonove formule. Ali onda sljedeći ovaj dio od minus 4,2 do minus 3, u tom dijelu ne mogu iskoristiti Simpsonovu formulu jer nemam vrijednost u polovištu tog segmenta. Stoga moram tu iskoristiti onda trapezne formule ili nešto drugo. Ja ću iskoristiti trapeznu formulu, dakle posebno od minus 4,2 do minus 4 i posebno od minus 4 do minus 3. Te formule su vam dane ovdje gore klikom na karticu, a ja ću ovdje iskoristiti jer smo to zbilja provježbali kroz nekoliko video materijala kojima možete pristupiti i daću vam ovdje vrijednosti. To sami izračunajte za one vaše izmjerene vrijednosti. Ja sam dobio ove ovdje brojeve sa strane i njihov zbroj je 12,35 ovdje za mene. A ti upiši svoju procjenu, dolje dakle napiši krivulja 1/4 i procjena površine je odgovarajući broj koji si ti dobio. Vjerujem da će se malo razlikovati od moga. Ali ne previše. Najbolje učiš kada radiš ove iste primjere koje ja radim, to ti onda najbolje ostaje u sjećanju. Pa zbilja preporučam. Ajmo sad na sljedeću krivulju. Evo, tu sam sad zaokružio odgovarajuću krivulju, jedna polovina i kraj ovog područja je na x jednako, ja procjenjujem, minus 5,4. Ti napravi svoju procjenu. Zatim, za svaki od istaknutih parametara nanosim ih u ovu tablicu i onda očitavam vrijednost za dani parametar. Dakle, visinu od ovog donjeg dijela do gornjeg dijela tog područja. Evo, ja sam to isto računao ovdje u tablici, stavio sam to u tablični kalkulator. U tabličnom kalkulatoru je lakše računati jer jednom postaviš formule i kasnije samo upisuješ vrijednosti i onda ti je vrlo jednostavno, recimo za nekakav drugačiji poprečni presjek iskoristiti ovu istu ili sličnu tablicu. Potrebno je onda napraviti, odnosno podijeliti ovu tablicu u dijelove na kojima ću primijeniti bilo Simpsonovu ili trapeznu formulu tamo gdje ne može Simpsonova formula. Evo pogledajte ovdje sad kako to iz ove moje tablice slijedi i rezultat koji se ovdje dobije je procjena površine 20,86. Svakako to usporedite s onim brojem koji ste vi sami dobili. Vi ste dobili, siguran sam, malo drugačiji broj jer ste neku od ovih visina očitali malo drugačije. A sasvim moguće da ste i pokušali malo drugačije iskoristiti ovu trapeznu ili Simpsonovu formulu. Možda neko od vas, možda baš vi koristite trapeznu formulu na svakom od ovih dijelova. Onda ćete vidjeti malo drugačije će biti vaša procjena. Evo toliko u ovom videu. Svakako je ovo prilika da nešto napraviš i onda da ti sve ovo što radimo zajedno ostane u boljem sjećanju, da bolje to naučiš. Iskoristi te komentare dolje, napiši, nemoj se sramiti, napiši svoj rezultat i zbilja vjerujem da će ti pomoći, da će na taj način bolje zapamtiti ovo što smo tu radili. Ovo je samo možda jedan dijelić koji mi je bio potreban da procijenim površinu, odnosno volumen, zapremninu ili stisninu cijelog brodskog trupa, gdje imam onda potrebu iščitati površinu svih poprečnih presjeka, ne samo ovih prvih 2-3 koliko sam napravio u ovom i onom prošlom videu. Pa onda možeš pogledati i te video materijale koji slijede,
svakako moja preporuka. Evo, nadam se da se sviđa i lijep pozdrav!